Zvanični podaci Centra za socijalni rad za 2013. godinu ukažu da se od ukupno 637 prijavljenih žrtava nasilja čak 270 odnosilo na slučajeve djece, a posebno je zabrinjavajuće što je određen broj takvih incidenata zabilježen u institucijama socijalne zaštite. Znamo da smo u tom dijelu ipak postigli određeni napredak, da su se te institucije transformisale, a da negdje i sama institucija zaštitnika u svim tim ustanovama ima sandučar za pritužbe i žalbe, tako da je dječju omogućeno da ukoliko se krše ta njihova prava, ne samo ako se krše, no i ako imaju neke sugestije i predloge, da to predlože zaštitniku ljudskih prava i sloboda. Preporukom Komiteta Ujedinjenih nacija povela se briga i o osjetljivim kategorijama, u koju spadaju djeca sa smetnjama u razvoju, romska i djeca marginalizovanih grupa. Vlada donijela niz tih strateških dokumenata u cilju unapređenja položaja ove grupe djece, ali i pored preduzetih radnji, opet, bar kako mi vidimo u instituciji zaštitnika i prema pritužbama koje dobijamo, postoje određeni problemi u ostvarivanju prava tih djece. Zato su se u Centru za prava djeteta založili u pisanju izvještaja kako bi na pravi način odgovorili zahtjevima projekta o implementaciji preporuka Komiteta UN-a. Projekat je imao za cilj unapređenje i jačanje poštovanja prava djece u Crnoj Gori kroz jačanje civilnog društva i njegove uključenosti i pluralizma u promociji zaštiti prava djeteta u skladu sa usvojenim međunarodnim dokumentima i standardima. Kao posebno važnu stavku, UN podvlači pravo djece na zdravstvenu zaštitu. Trebalo je raditi na poboljšanju bezbjednosti i kvaliteta bolničke njege majke i djeteta, što je bilo u skladu sa preporukama i planom aktivnosti za unapređenje kvaliteta perinatalne njege, a na osnovu analiza koje su date u dokumentu ocjena bezbjednosti i kvaliteta bolničke njege majke i novorođenčadi u Crnoj Gori, koja je urađena od stranih eksperata i od nacionalnog tima uz podršku UNICEF-a, pa su iz toga proizašle i ove preporuke i ova mišljenja, a jedno od njih je da se u porodilištima ne sprovodi program po mjeri djeteta. Radulović je podsjetila na prošlogodišnju kampanju Spasite život, operite vaše ruke, upućenu zdravstvenim radnicima, ali i na sve veće siromaštvo koje, kako kaže, najviše pogađa zdravlje djece. Vlada je u izvještaju od 2012. godine konstatovala da je ukupna stopa siromaštva nažalost povećana sa 6,6% u 2010. na 9,3% u 2011. godini, s tim što je stopa siromaštva na sjeveru tri puta veća od ostala dva regiona. Stopa siromaštva u ruralnim područjima je također veća nego u urbanim područjima. Značajan problem predstavljaju i maloljetničke trudnoće, a saopšteno je da je osnovni cilj izrade izvještaja upoznavanje javnosti o tome kako se prava propisana Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravima djeteta poštuju u Crnoj Gori, te da se shodno nalazima i preporukama komiteta stvore uslovi za njihovo dalje unaprijeđenje.